trenirka za reprezentaciju je uvijek posebna, kad je grb tu na srcu, to je najbitnije i evo ovdje uspjeli smo se okupiti, šta nije jednostavno tijekom godine, cijela reprezentacija da je tu i eto, malo smo uživali, nasmijali se malo i eto, bio nam je užitak. Već suradnja dugo traje i mi kao cjelokupno momčad iskupa smo jako zadovoljni i nadam se da će tu suradnja i potrajati. Najvažnija je kvaliteta. Znači, pošto se to spodi se ipak malo znojimo, ako još neka toplije krajeve, da to znoj ne upija toliko jer ona je teža majica, ne osjećamo se ugodno, znači tu mora biti kvalitetan materijal koji će podržati sve to.